Zanimljivo, iako je već treći rebalans ove godine, do sad nisu podnošeni amandmani, eto danas se i to napokon dogodilo, SDP ih je podnio 12, svjesni su da neće biti prihvaćeni, ali kažu da su tim činom htjeli ponuditi rješenje kako se Hrvatska može izvući iz ove teške gospodarske situacije bez dramatičnih rezova. S druge strane, Markovog trga, premijerka Kosor i danas je imala sastanak, nakon što jučer primila direktore najvećih državnih poduzeća, danas su nasuprot nje sjedili i najveći proizvođači hrane u Hrvatskoj. Jednoglasan zaključak nakon sastanka glasi, do daljnjega u Hrvatskoj nema poskupljenja. Sa sastanka s proizvođačima hrane Kosor je izašla zadovoljna. Rasta cijena zbog višeg PDV-a obećavaju neće biti. U kontekstu povećanja PDV-a za 1% neće podizati cijene. Uvijek je jedno od ključnih pitanja bila cijena kruha. Ja mogu reći u ime najvećih proizvođača kruha u Hrvatskoj da korekcije cijene kruha neće biti. Neki čak najavljuju da će rušiti cijene. Nismo prisiljeni podizati nikakve cijene, dapače razmišljamo i obrnuto za neke kategorije proizvoda, molim vas nemojte me pitati još uvijek koje, ali razmišljamo upravo obrnuto o smanjenju cijena pojedinih proizvoda. Sindikati tvrde da su mnogi digli cijene čim se počelo nagađati o višem PDV-u. Sigurno je da Konzum nije povećao cijene niti jednih proizvoda unazad dva tjedna. Bez obzira na ovaj sastanak, cijene bi mogle ići gore. Mi smo danas razgovarali sa predsjednicom vlade i sa resornim ministrima u kontekstu povećanja PDV-a i rekli smo tu svoj stav. Ali život je i poslovanje je složenije od jednoga inputa. Ili pojednostavljeno. Tako isto tako, nemojte ako vidite povećanje nekih artikala to vezati nužno sa PDV-om. Živimo u tržišnoj ekonomiji. Ako proizvod koji kupujete dobije novu, višu cijenu, sigurno će vas utješiti to što krivac nije viši PDV, nego nešto treće.